Poštovani gledatelji hvaljen isus i marija mir Kristo neka u obilju prebiva s vama dobar dan ili dobro večer kako evo gdje ste nalazite nek vas i danas bog blagoslovi svojim mirom svojim blagoslovom svojom strpljivošću blagošću nek vam podari danas sve ono najbolje što može podariti bog svom stvorenju želim vas pozdraviti puna srca i danas dobro došli u još jednu emisiju život što je to? Evo, milošću Božijom, evo nas ponovno zajedno. Želim na samom početku zahvaliti Bogu za, ponovno za svakoga od vas što mi vas daruje, što evo imamo priliku biti ponovno zajedno. Bog nam udjelio milost i meni i vama da se ponovno susrećemo i zaista zahvaljujem vama na vašoj ustrajnosti. Svako od vas koji god je ustrajao na ovom pozivu, biti zajedno ovdje u ovoj emisiji gledati ovo što ja evo ovdje izlažem što imam za reći što bog ja bih rekao pokušava i meni i vama predmijeti. neka vam uistinu gospodin danas otvori uši otvori oči otvori srce da svi zajedno čujemo ono što nam bog danas želi reći nekako sam vjerovanja da danas gospodin želi progovoriti otvoreno prvo meni je progovorio otvoreno jer sam imao jedan susret koji mi je na to ja bih rekao poveo mi često puta gledamo život koji je oko nas ali ga ne doživljavamo često puta smo puno toga čuli i znamo međutim ne živimo po tome što znamo neke stvari nismo ja bih rekao lijevu i desnu stranu izravno ali kako treba i onda nas život odvede svojim putem zato sam danas želio progovoriti o stvarima životni. Iako i do sada su stvari životne stvari, ali nekako mi je danas na srcu posebno, evo na početku, zaista zahvaliti Bogu na njegovoj strpljivosti. Ja bih rekao prvo sa mnom. Da na svemu onome što je u životu mome prošlo, a da ja nisam primijetio gdje me Bog zvao. To sam i prošlih emisija govorio. A to je jedna, kako to opisati, znači nemar u jednom nemaru koji čovjek u suštini prođe u svom životu ne primijeti gdje ga Bog poziva. Kako ga Bog upućuje, na što ga Bog upućuje, kako Bog govori preko ljudi okolo svakom čovjeku, samo je pitanje koliko mi čujemo, koliko želimo čuti. I to sam imao iskustvo ovaj tjedan. Evo, stvarno ovaj tjedan mi je bio bogat pa sam se razmišljao, Bože, u kom pravcu da krenem odakle da idem jer zaista jedno bogatstvo ovaj tjedan sam imao riječi božje i susreta s ljudima iz tih susreta s ljudima vidi se mogućnosti koliko hoćete koje, koje su ostavljene kao prostor gdje bog može popraviti stvari koje, koje nisu još popravljene i koliko bog može učiniti samo kad bi mi dopustili samo kad bi ga zatražili samo kad bi ga htjeli samo kad bi ostavili ono što je nebitno i priključili se bogu jer to bi nam trebalo biti bitno a nekako primjećujem, evo, nažalost, to moram vidjeti. Ponovno kažem, kad dođe se u crkvu, recimo ja dolazim u Tolisu na klanjanje i onda vidiš da su ljudi još uvijek svog stajališta. Da često puta, kako mi znaju ljudi reći, kad priđu dobra emisija, evo, gledao sam te svaka čast i takvi komentari nekakvi u suštini, Međutim, pitam se, ja sam mi govorio to, nije mi to svrha da bude čast. Ne treba meni, Bogu treba biti čast. Ali moja želja je da potaknem svakoga od vas. Bog da te potakne, ne samo ja, ali ja te želim potaknuti. Da nešto učiniš u svom životu. Da iskoračiš, da iz svog života koji je do sad išao, da učinite bolje, da ljepše. Jer Bog je pozvao na puno ljepše. Na puno ljepše. I neka nam zaista, evo još jednom na početku, Duh Sveti otvori naša, naše uši, naše srce, prvenstveno srce. Da čujemo srcem, da nam u srce uđe unutra ta Božja riječ. Ta ljepota Božje ljubavi. Neka večera se, evo, ja na poseban način želim da se ljubav spusti na svakoga od vas. Ljubav u svojoj nježnosti, u svojoj blagosti, u svojoj dobroti, u svojoj vjernosti ljubav Boga koji nas tako ljubi. Tako mi je divno to kad malo nekad osjetim tu ljubav nježnu Božju kakva je predivna. I zaista vam želim tu ljubav da doživite. Evo jučer je razgovor sa čovjekom gdje priča, kaže ne zna on, boji se doći u raj, tamo će biti, ne zna šta će radit, kaže. Nema predstavu šta će se tamo događati. I nekako bolje mu je ovdje, nekako život je ispunjen, tamo će u raju biti dosadno. I to mi je ono, jel moguće da mi tako razmišljamo? I on se boji toga. Jer ovdje mu je lijepo, a tamo ne zna. I onda mi tako bude žao kad pogledamo koliko nama Bog. Ja njemu spominjem onu priču koju sam spominjao. Zamislite vi jednoga crva koji postane leptir. I sada crv ne želi biti leptir. Kaj dobro bi biti samo crv? Ja neću biti leptir. Što bi u životu propustio? Što bi propustio? Tako i mi, ako ne želimo doći do raja, onda je pitanje koliko ćemo se i potruditi, jer raj nam treba biti cilj u životu. Ja sam vam to i govorio. To bi trebalo biti naša svrha. To bi nam trebalo biti ono najbitnije u životu, doći u raj. Ali vidite, kad čovjek nema predođbu šta je i kako je u raju, onda je to težak, teško ima taj cilj. A mi često puta vidimo u ovom životu ovo materijalno i mislimo da je to uspjeh. I tu su naši najveći problemi. I ne samo materijalno, nego i ovo tijelesno. Znači, užitak tijela je naš, ja bih rekao, najveći neprijatelj. Jer to nas odlači od duha, od života u duhu, od ljubavi Božije. Sjetite se samo Adam i Eva, kad su otišli od Boga, nisu umrli. Ostali su zajedno, ali su se bojali. Bili su u strahu. Sakrili su se od Boga. I to je najveća tragedija čovjeka. I što se događa? Evo počet ću vam ja nekako, vratio bi se na početak i prošli puta. I želit ću vam to više puta govoriti na početku. Svratiti pozornost na riječ Božju. Nama je Bog ostavio, gledajte kolika je to knjiga, koliko je tu unutra riječi. Koja je to silina, ja bih rekao, truda Božijega da nam objavi sebe da nam pokaže kakav je, da nam pokaže kakvi smo mi u stvari, jer često puta bi trebali u svoje postupke u životu uporediti sa Božijom riječju. Je li to u skladu s Božijom riječi? Ako smo već vjernici i kažemo da vjerujemo u Boga, da li živimo po Božjoj riječi? Bog nam je omogućio, dao nam je načina da možemo doći njemu, pokazao nam, pozvao nas, Učinio je sve, ja sam govorio to, kad pogledamo i neki dan na molitvama, svoga sina dao za nas da bi nam pokazao koliko nas ljubi. I kako mi često kroz to znamo tako olako proći. Zato večera se o još jednom molim Duha Svetoga i sve anđele da nas ujedine u ovoj riječi. Da zaista budemo pozorni da čujemo ono što nam Bog danas želi poručiti. I ono što je najbitnije ako smo u problemima koji ne slažu se s Božijom riječju, da nam Bog dadne snage da se vratimo nazad gdje smo pogriješili, da priznamo Bogu svoj grijeh, svoju zabludu, tamo gdje smo zalutali, da se vratimo, ako smo ošli u slijepu ulicu, da se vratimo na to raskrižje gdje smo skrenuli u tu ulicu i da vratimo se na put Bogu. Nek dakle, nam Bog takve snage dadne njegova snaga, uskrsloga Krista, neka vam to omogući. Neka vam prosvjetli oči srca, oči razuma, da bi mogli shvatiti dubinu poziva Božijega i stvarnosti koja je u tome. Stvarnost. Evo, znači, na početku, prvo riječ Božja. Ja sam vam prošli puta rekao u mudrim izrekama postoje, znači mudre izreke. Znači nisu to bilo kakve izreke narodne, nego upravo mudre izreke. I u takvim mudrim izrekama u četvrtom poglavlju na dvadesetom redku počinje ono sam vam već to prošli put govore. I zato vam želim danas ponovno to staviti na srce. Ne znam da li se sjećate. Jer vam ostalo od prošli puta. Što je govor bio? Ja ne mogu čuti, ali znate, ali nekad želim tako malo potaknuti da, da, da probate se sjeti šta je rečeno. Ako imate svoju Bibliju ili novi zavjet, ovo nije u novom zavjetu, ovo je u Bibliji, znači morate naći Bibliju da bi mogli ovo pročitati. Dakle, sine moj, ponovno, znači sjećate se, sine moj, pazi na moje riječi. Dakle, jesmo li od prošlih puta pazili na Božje riječi? jer gledajte to je poziv upućen sinu nije nekome tamo sa strane nego upravo sinu i kćeri samo to kad uzmemo pričao sam koliko je već veliko prigni uho svoje mojim besjedama I od danas vam želim posebno naglasak taj ste prigni uho čuj što danas gospodin želi ti reći ne gubi ih nikada iz očiju čuvaj to pohrani ih usred srca svoje neka dođu unutra, kako ćemo pohraniti? Hranimo se tim riječima, neka uđu unutra u moje srce, jer su život onima koji ih nalaze. Ja sam o tome pričao, neću sad tumačiti, ali vam želim ponoviti jer su život onima koji ih nalaze, a nalaze i oni koji traže. I ozdravljenje svemu tijelu njihovom svemu tijelu njihovu. Možete misliti, evo ponovno moram to naglasiti, da ta riječ može biti tebi ozdravljenje. Ozdravljenje. A mi bolesni na toliko način. A svrh svega čuvaj svoje srce, jer iz njega izvire život. Jer iz njega izvire život. Dakle, ovo ću vam ja probati ponavljati svaki put želeći vam naglasiti koliko je bitno čuti Božju riječ onako kako je Bog složio. Onako kako Bog želi dopustiti Bogu da nam progovori svojom riječju. Dakle, na početku vrlo je bitno spomenuti, ja bih rekao jednu stvar koja je bila meni tako znakovita. Imao sam razgovor s čovjekom koji je malo mlađi od mene i nekako je ljut na, na puno toga ovdje u životu. Ima dvoje djece koji su jedno je već otišlo i drugo se već sprema, ustvari koliko sam razumio. Ali ona izjava koju je on u razgovoru našem izrekao mi je zaboljelo me. Nema ovdje života. Ja se zapitam kako to? Što bi to značilo imati života? Što je to život? evo mi imamo emisiju život, što je to? I o tome promišljamo. Kroz naš razgovor, koliko sam ja zaključio, osnovna stvar, u što se čovjek uzda. On je otišao, stvari, djet, djet poslao na zapad zato što se tamo može zaraditi i tamo, kako on reče, nema nepravde. Jer ovdje je nepravda jer se zapošljavaju pojedinci kojima je to omogućeno, oni koji nemaju mogućnosti nek se slikaju. I onda gledam ono što sam znao zaključiti često puta. Zašto takvi komentari? Da se njegov sin zaposlio, onda bi života bilo. A nije mi rekao onoga tamo trebao je sin biti zaposlen. I nažalost, mnogi gledaju, moje dijete nije zaposleno, nego zaposlio onaj svoga. Ali mi isto tako razmišljamo. Nije se moje dijete zaposlilo. Moje se trebalo zaposliti. I nepravda je ako se moje nije zaposlilo. A na isti način razmišlja onaj koji je imao mogućnost zaposliti nekog svoga. Je li to isti način razmišljanja? Dakle, razmišljamo isto kao i oni koji su upotrijebili tu mogućnost. I mi da smo bili u toj mogućnosti isto bi to uradili. Pa normalno da svako voli svojega. Ali ono što je iznad toga se gotovo nitko ne izdiže. A gdje je onaj koji drugi treba? I posebno iznad svega ovoga je čini mi se šta nedostaje. Gdje je Bog u svemu tome? Zar je život samo ići i zaraditi i imati? Zar nije Isus život? put, istina. Ljudi, ako smo otišli od Isusa, onda smo otišli od života. Ako je i otišao na zapad, ako je ostao bez Isusa, ostaće ponovno bez života. Koliko god materijalno se sredio. Ono što sam vam danas želio nekako posebno posvijestiti, da li mi svaćamo ozbiljno ove riječi Božije? koliko su nam one ustvari stvari bitne. Da li po njima živimo? Da li? Sjetite se samo jedna koja mi je ovih dana kako sam razmišljao gdje Isus kaže tražite najprije kraljevstvo nebesko. A kako ide dalje? Evo ako znate pa ćete izgovoriti. A sve ostalo će vam se nadodati. I ono što sam jučer čitao u knjigi, vrlo interesantnoj knjigi upozorenja, o tome ću pričat kasnije, gdje ljudi koji su imali iskustvo kad su susreli Boga, znate kako te riječi ostaju te riječi koje su izgovorene, ovdje zapisane, će biti na važenju. Neće biti izgovora, neće biti opravdanja. Možda ovako, možda onako, nisam ja ovo i nije ono. Nećemo se moći opravdati ničim ako smo prekršili što je ovdje rečeno. I to je naš najveći problem što se mi u tome zavaravamo. Kako? Mi smo svi čuli ova rečenica, tražite najprije kraljevstvo nebesko, a sve će vam se ostalo nadodati. A ja pitam, tko tako živi? Evo ja prvi. Pokušavam tražiti zaista kraljevstvo nebesko. Ali toliko me toga još odlači. Toliko toga još je nekako navezano. Toliko me toga sputava. Čitam u ovoj knjizi gdje je čovjek imao iskustvo napretka života, napravio kuću čudesnu. I kaže, u trenutku je ugledao jedan glas, ga zove, kaže, na zalazak sunca i zove ga, dođi sa mnom, nešto prekrasno. I on bi trčao tamo i pošao je. U jednom trenutku zape noga, ne može dalje kako ne može dalje, šta je. Kad je pogledao na nogi je upravo kao što su zatvorenici imali onaj lanac oko, u stvari onaj, ne znam kako se sad zove, oko, oko noge. I znate zašto je bio zavezan oko? Točno do kuće, u temelji kuće je zavezana na drugoj strani. Jao, ovaj kad je to ugledao, pa prestrašio se. Ode onaj glas. A taj glas ga zvao, ako sad ne pođe, nema više prilike. Gotovo. Propade sve. Sav je se zdao. Probao je nogu iščupati. Probao je nogu otkinuti. Da se oslobodi, ali nije mogao. I nažalost, prokušao je, kaže, kuću povući, da i nju povuče, da ide za onim, ali kuća je preteška nije mogao povući. I glas sve pomalo odlazi, odlazi, a on ostane. I onda je vidio ustvari stvari svoju bijedu. Onda je vidio ustvari stvari zabludu života. I još na drugom mjestu gdje je sve potvrdilo mu se to ustvari. stvari. I tu dolazimo do onog današnjega u stvari o čem bih ja danas govorio koliko često puta u stvari stanemo i zapitamo se da li je isus mislio doslovce da li je on doslovce govorio to što je govorio ili je nama neke stvari nisu bile složene dakle danas bih se okrenio na knjigu mudrosti to su vam čitanja i nedjelju tko je bio u nedjelju na misi Evo, to bi trebao čuti onaj koji je bio na nedjelju na misiji, treba da ima to pred sobom. Evo, ja nisam ovaj puta zašarao ništa jer je bilo brzinski, nisam prešao. Ali preko toga ne bih prešao nikako. Gledajte kako nam je crkva složila nešto prekrasno. Dakle, u nedjelju prvo čitanje je bilo Mudrost sedmo poglavlje od sedam do jedanaest. A mi možemo, evo, možemo i do četrnaest proći, nije uopće problem. Dakle, uzmite, nađite u svojoj Bibliji knjiga Mudrosti sedmo poglavlje od sedmog redka. Dakle, mudrost Božja. Malo prije sam vam ja spominjao iz izreka mudrih, a ovo je mudrost ja vjerujem, koliko znam, mislim da je ovo napisao Salomon, jedan od najmudrijih ljudi koji je postojao. Salomon je bio Davidov sin, koliko se ja sjećam, evo, nemojte me držati za riječ, ne znam sve sigurno. I kad je Bog pred njega pitao što hoćeš da ti dadnem, a on mu je rekao, želio bi pronicivo srce da može voditi ovaj narod. I onda mu je se Bogu svidjelo u stvari što je on tražio. Onda mu je dao takvo srce i mudro i onda ustao još sve drugo. I onda je taj čovjek koji je bio pun mudrosti, kaže da je kraljica Juga došla da čuje tu mudrost. I sjećam se jedne priče, evo prije nego što pođemo na ovo, samo bih vam nekako gdje sam čuo jednu priču kako je on to u životu dokazivao, jednostavno tu svoju mudrost koju je od Boga dobio. Kaže da su mu dovele dvije žene i jedno dijete malo. I obje žene su tvrdile da je to dijete njezino. Mislim, dvije žene, a jedno dijete ne može biti nikako. Znači, jedna je majka, druga nije. Druga je htjela da bude njezino. Kako je došlo da do svjedoka nema čije to dijete, ja sad ne bih ulazio. Ali ono kako je on razlučio od ko bi mogla biti majka je bilo čudesno. Ne znam jeste imali priliku čuti tu priču, ali je stvarno vrlo interesan. I on je kada je vidio jedna i druga tvrde, ono, sto posto, to je moje dijete. I on je, kaže, uzeo to dijete i stavio ga na sto. I izvukao je mač i zamahnio je da tim mačem rasjetre to dijete. I jedna od tih dviju žena se baci na to dijete. Nemoj to činiti. Evo, podaj. Neka živi, ali podaj ga njoj. I znate koja je bila presuda? Njoj je dao to dijete jer majka brine za svoje, neka nije i kod mene, ali neka bude živo. Ali ona druga se nije pomakla. Znači, njezino nije bilo. Dakle, na taj način je on izvukao iz majke reakciju majčinsku, a iz one koja majka nije, nije izašla. Takva je bila njegova mudrost koju mu je Bog daro. Ali pred nas je crkva stavila Nešto drugo. Znači, Salomonovo štovanje mudrosti. Tako se naziva ovaj naziv. Dakle, ponovit ću vam sedmo poglavlje knjige mudrosti od sedmog redka. Ide ovako. Zato se pomolih i razbor dobih. Zavapih i primih duh mudrosti. Zavapih, Bože, daj mi duha mudrosti. I gledajte šta se događa. To je ono kad je molio, kad sam vam spomenuo da je on pred gospodinom molio daj mi tu mudrost i razbor. I Bog mu dao. Jer nije tražio bogatstvo, nije tražio slave smrti neprijatelja i ne znam šta je još, nego si kaže to tražio, Bogu se jako svidjelo. I kažem on, za voljeh je više nego žezla i prijestolja. Mudrost je zavoljeo više nego ili žezla ili prijestolja. Znači, ili slavu ili prijestolja, što god. I ništa ne cijeni bogatstvo u usporedbi s njom. Možete li ovu riječ u svoj život staviti? I ništa ne cijeni bogatstvo u usporedbi s njom. Nemojte zaboraviti ovu riječ bogatstvo ovdje. Poslije ćemo doći na drugom dijelu priči o tom bogatstvu. Znači, ništa ne cijenih bogatstvo u usporedbi s njom. Nisam je htio uspoređivati ni sa draguljima, jer je svo zlato pred njom kao malo pjeska. Možete zamisliti tu usporedbu. Svo zlato pred mudrošću je kao malo pjeska. A u šta se mi uzna? a srebro je prema njemu kao blato. Blato. A znate šta je blato? Evo ovih dana kada je kiša pala, pođite malo na nekakvu njivu pa ćete vidjeti šta je blato. Pa da vidite kako je teško hodati kad se nakupi blata na, na obuću. To je blato. I kako mi danas upravo teško hodamo jer smo se nakupili blata. A u čem teško hodamo? U životu, u radosti, u smislu, u nadi teško hodamo. Jer nas sve tako lagano rastrese. Jer nas svašta sikira, jer nas svašta ujeda, jer nam svašta smeta. A to je to. Idemo dalje. Ljubio sam je više od zdravlja i ljepote. A ja evo u nedjelju, baš tu nedjelju gledam, uđe čovjek i kaže kako si kaje? no evo dobro je, najbitnije je zdravo i dobro. Ma nije najbitnije zdravlje. Ljudi, zašto je zdravlje najbitnije? Šta kaže? Ljubio sam je više od zdravlja i ljepote. Ljubio sam je mudrost, Božju mudrost. Božju. A zašto? I zavolio je više od svjetlosti više od svjetlosti a svi znamo što znači svjetlo kad je mrak ali mudar čovjek će bolje proći nego kad je svjetlo upaljeno jer božja mudrost je nešto posebno jer njezin sjaj bez prestanka svijetli ona upućuje gdje trebam koraku uputiti mudrost božja kaže šta će biti dobro za deset godina da danas učinim odluku koju trebam danas donijeti ona će biti dobra i za deset i za dvadeset i za djecu moje djece koju ja odluku danas donesem to mudrost božja čini. a bez te mudrosti činimo upravo ono sjećam se da čovjeka kaže da sam znao kako će biti, ne bi otišao odavde ali je otišao i gotovo je nema nazad jel nema. O tom potom. Idemo dalje. A s njome su mi došla sva dobra. Vidite ovo. Dakle, s mudrošću su mu došla sva dobra. Evo kako smo i rekli. Kako mu je Bog rekao? Kad je tražio mudrost, onda mu je dao i slavu, i vlast nad neprijateljima, i bogatstvo, i sve što čovjek u stvari može poželjeti. Sva dobra. Što želimo? Evo, evo priče šta treba željeti. I od ruku njeznih blago nebrojeno. Blago. Ne, ne možeš izbrojiti blago. Ali je prva mudrost. I to hoću. A ovo drugo, bilo ne bilo. A ne da prvo tražimo to. I svemu sam se tome radovao. Radovao. Jer mudrost sve donosi. Mudrost sve donosi i zaradu, i sreću, i zdravlje, i ljepotu, i blizinu Božiju, što je najbitnije. Još nisam znao da je ona roditeljka svega toga. Nije znao. Kad je tražio, nije znao da iz nje izvire toliko dobra. Iz mudrosti Božije. Nije mogo ni slutiti, a gdje je osjetiti i doživjeti i ono što naučih, bez primisli znači bez možda ili nije jest znači što sam sigurno naučio to bez zavisti predaje dakle želi i nas poučiti onome čim je on bio poučen onoj ljepoti onom izvoru nije bio škrt daj samo meni a drugi nek nemaju nek crknu pored mene nego naprotiv to je mudrost koja daruje i drugima da i drugi imaju i on nama upućuje nas koji je put sreće, koji je put smisla života, koji je put života tražiti Boga i njegovu mudrost? Bogatstva njezina ne skriva i evo vam opet zapamtite bogatstva njezina nematerijalna nego njezina mudrosti, bogatstva mudrosti nam nisu sakrivena Možemo doći do njih. Možemo tražeći doći do mudrosti Božije. I molitvom i zahtjevom vapih gospodinu dobit ćemo to ako budemo tražili. Ona je neiscrpljiva riznica ljudima. Zamislite nešto, neiscrpljiva riznica ljudima. Nikad presušit neće. Nikad u svakoj situaciji koju budemo prolazili, možemo u njoj naći oslonac. Što mi je činiti? Kako se ponašati? Što odlučiti? Bog koji je bliz će uvijek imati pravi savjet. Samo ako smo ga spremni čuti. I još više ako smo ga spremni izvršiti. I tu je ključ. Mi smo toliko toga čuli, mi toliko toga znamo, ali život ne slijedi to znanje. Tu gubimo. I koji se njome služe, postaju prijatelji Boži. Hmm. Želiš li biti prijatelj Boži? Ja vjerujem da želiš. Ja sam uvjeren. Zato sam i ovo danas htio vam još bliže provući da budete još više bliže Bogu. Bravo. I danas ti čestitam što si u putu koji tražiš u Boga. Jer vjerujem da oni koji ima ovom nekoji, ne znam su davno odostali. Ali vi koji ste ustrajali, bravo. Evo vam puta da budete prijatelji Boži. Kako sam na početku mudrim izvekama rekao? Čuvaj ovu riječ, riječima. nauči ovo na pamet. Svaki dan pročitaj ovo ujutro ili u podne ili na večer. I vjeruj. I bit će ti. I zavapi Bože, daj mi te mudrosti. Daj da budem mudar za tebe, da se s tobom sprijateljim. Jer kaže, i koji se njome služe, postaju prijatelji Bože. Evo načina kako biti prijatelj Bože. Evo načina. Služiti se mudrošću Božju. Riječi u njegovom. Preporučeni darovima njezina nauka. Njezina nauka mudrost nas uči kao nauka ali životna ljudi životna nauka ne ova filozofija i ne znam ni ja sve nego životna životna od boga koja dolazi dakle evo to vam je salomonovo štovanje mudrosti ima između toga još ovdje mora, ja sam danas evo kad sam gledao ovih izreka zapisao sam sebi čudne stvari još ćemo se na njih vratiti kasnije ali to ćemo ostaviti sada. Idemo onaj drugi dio, dakle, koji je bio u nedjelju čitanje. Psalam 90. Ovdje kod mene kaže Psalam 90. Da nađemo Psalam 90. pa ćemo i od njega da prođemo dio, jer on jedno drugim jako dobro veže. Kako je neko koji je slagao, sve to jako dobro imao u vidu što Bog želi. Povezali su jako dobro. Gledajte, znači, psalam 90 čovjekova krhkost. Evo, može biti čak i da je ovaj drugi 90 ali ja evo sad ovdje nisam 100% baš ni ja sam zapamtio. Koja li idemo 90 znači? Jahve, ti nam bijaše okrilje od koljena do koljena. Prije nego se rodiše bregovi, prije nego postade kopno i krug zemaljski od vijeka do vijeka, Bože, ti jesi. Ovo je još jedan, ja bih rekao, poziv mudrosti da je Bog od početka bio u svemu. Od vijeka do vijeka, Bože, ti jesi. Da je Bog u stvari početak, svršetak. I da mi u njemu trebamo naći svoj bitak. Smrtnike u prah vraćaš i veliš, vratite se, sinovi ljudski, je tisuću godina u očima tvojim koji učerašnji dan koji je minuo i kao straža noćna tisuću godina kao jedan dan to je kod boga a mi mislimo ove naše godine su nešto kod boga tisuću godina kao jedan naš dan nevjerojatno razgoniš ih ko jutarnji san kao trava su što se zeleni jutrom cvate i sve se zeleni a uvečer već se suši i vene zaista izjeda nas tvoja sržba izbunjuje ljutina tvoja naše si grijehe stavio pred oči svoje naše potajne grijehe na svjetlost lica svojega jer svi naši dani prođeš u gnjevu tvojemu kao uzda dovrši smo godine svoje zbroj naše dobi sedamdeset je godina ako smo snaži i osamdeset a većina od njih muka je i ništavost jer prolaze brzo i mi letimo odavde tko će mjeriti žestinu gnjeva tvojega tko proniknuti sržbu tvoju nauči nas dane naše brojiti da steknemo mudro srce mudro srce. Vrati se k nama, Jahve, ta dokle ćeš. Milosti budi slugama svojim. Jutrom nas nasiti s milovanjem svojim, da kličemo i da se veselimo u sve dane. Obraduj nas za dane kad si nas šibao, za ljeta kad smo stradali. Neka se nas slugama tvojim pokaže dijelo tvoje, i tvoja slava na djeci njihovoj dobrota Jahve, Boga našega nek bude nad nama. Daj da nam uspije djelo naših ruku, djelo ruku naših neka uspije. I sad, evo sljedeći psalam, ja sam ovako zaokružio malo i to sam htio vam staviti pod Božim Okriljem. 91. je kod mene Ovdje može biti da su mi napomenuli da je 90, a ovdje piše 90, 91. Pa nije bitno, ja ću vam pročitati jedan i drugi. Ti što prebivaš pod zaštitom višnjega, što počivaš u sjeni sve mogućega. Tko bi to mogao biti? Ti što prebivaš pod zaštitom višnjega. Imate li osjećaj taj da prebivam ili da prebivaš pod zaštitom Božju. Što počivaš u sjeni sve moguće. A ja mislim da smo svi upravo pod njegovom zaštitom. Svaki dan kad možemo leći da smo sve prošli, da je sve bilo ok, da ništa se nije dogodilo, možemo bez ikakvih sumnji reći da smo taj dan bili pod zaštitom Božju. Sigurno. Reci Jahvi, zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj koga se uzdam. Imamo li mi tu potrebu ovako nešto izgovoriti? Osjećamo li mi zaklone moj? Tko je moj zaklon? Utvrdo moja. Što znači i utvrda? Znate, dobro u ratu koji su imali kad imaju utvrdu, koliko je to značenja, Kad imaš utvrdu, gdje ti neprijatelj ne može doći. Bože moj, u koga se uzdam? Ima li tih riječi u našem govoru, u našim mislima? Zato sam na početku vam govorio iz mudrih izreka da riječi Bože pohranimo usred srca svog. Jer su život onima koji ih nađe i zdravlje svemu tijelu njegovu. Idemo dalje. Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske i od kuge pogubne. Ko će te osloboditi? Vakcina. Što kaže riječ Božja? ko će te osloboditi jer on će te osloboditi od zamke ptičarske najčešće je to zamka koju nam stavljaju od kuge pogubne gledaj ko oslobađa a u kog se mi uzdamo i kome smo se okrenuli svojim će te kaže krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti Kako to izgleda da se ja pod krila Božja sklonim? Kako? Jer zajednički to moramo istražiti. Imati tu želju Bože, želim se skloniti pod krila tvoja, pod krila tvojih anđela. Nek me oni čuvaju. Daj mi snage, Gospoda, da se u tebe uzdam. Da tvoja snaga bude nadamnom. Tvoja zaštita, Gospod da tvoji anđeli, ne samo jedan neka ih nakupi se, dosta da me obrane od svega zla. Ali želim biti tvoj gospodin. Tvoj, da ti budeš moja utvrda. Da tvoja riječ prebiva u mom srcu, ali i u mom umu. I da razmišljam kako mi ti kažeš da razmišljam, a ne kako ja razmišljam. Vjernost je njegova štit i obra evo šta je štit i obrana jer je bog vjeran bog je vjeran zato je on naš štit on je naš otac pa na početku on rekao sine moj on kaže Čeri moja samo nije rečeno pa to je najljepši otac kojega ima itko i taj dio nismo dokučili i to mi je toliko ono ja sam gledam koliko mi je nekad nekim stvarima teško doći. Bože, kako bi želio doći ti bliže. Kako bi želio iskusiti, Bože, tu ljubav koju si na križu za nas pokazao. Kako bi želio cijeniti te njegove rane koje je on pretrpio za mene. Kako bi želio doći bliže, malo osjetiti onu njegovu bol da bih bi je znao cijeniti. Da bih bi znao vrednovati da mi to ne prođe kao nešto bez veze. Ja sam čuo i prošao. Da to upravo cijenim, da se tome klanjam. Da u to vjerujem da je to moja zaštita. Da je krv Kristova koja je prolivena za mene. Ona me je čistila, oprala, osnažila. Ona me podiže. Ona je nešto silno veliko. I sve njegove boli, njegove rane nas iscijeljuju mene i tebe ja želim ući u tu stvarnost ja želim biti dio toga i molim gospodina da mi podari milost da uđem u tu zaštitu njegovu da uđem još više i još dublje da me nauči mudrošću da budem njegov potpuno i da živim ljubav ne da budem sad fanatik samo ide u to nego da živim ljubav u svojoj obitelji u prijateljima ljudima koje sretne. Ma prije par minuta sam sreo osobu koja mi kaže ti si dobar. Ma ništa, ja nisam dobar. Bog je dobar. Ali želim da Bog iz mene izađe. Da ona njegova karakteristika iz mene izađe. Jer takav je Bog. Pozva nas na to. I molim ga da me učini takvim. Ne samo da vam ja sad pričam ovdje, nego da živim to. Da svojim životom to osvidočim. Da mi da snage da to mogu učiniti. Nećeš se bojati, kaže, strašila noćnoga. Nećeš se bojati. Ni strelice što leti danju, kaže. Ni kuge što se šulja kroz tmine. Ni pošasti stohara hara Pa nek padne, gledajte ovo, ovo je, a ja se sjećam gdje sam to pročitao. Pa nek padaju tisuće kraj tebe, deseci tisuća s desne tvoje, tebi se neće primaći. Imali smo ovdje pored mene gosta koji je ovo posvjedočio. To je bio Marijan, sad sam već zaboravio prezime, čovjek koji je posvjedočio knjigu Ne dam te od sebe. Evo, zaboravio sam prezime stvarno. Znam da je Marijan, zaboravio sam kako se zove. Njegova priča kad je doživio susret s Bogom, kaže da pored mene tisuće granata padaju. Ja znam da se meni ništa neće dogoditi. Čovjek nam je to posvjedočio, to iskustvo. Ja mu vjerujem. Evo, podudara se sa ovim psalmom. Koliko znači doživjeti Božju ljubav i njegovu zaštitu. Tad vidiš koliko Bog do tebe drži, koliko mu je stalo, koliko si mu dragocijen. Ma koliko je samo Bog za svakoga od nas uložio. Dao truda, dao muke, dao svoga sina. Isus toliko pretrpio njegova priča, doćemo do nje. Ja se nadam imamo vremena da ćemo doći do toga. Desnice, tebi se neće primaći. Tek što okom pogledaš, već ćeš vidjeti plaću grešnika. Neminovno. Jer Jahve je zatlon tvoj, višnjega odabra sebi za okrilje. Neće te snaći nesreća. Nevolja se neće prikučiti šatoru tvojemu. E, ovo je sad možda jedan dio koji mi često puta nećemo razumjeti. Nećete snaći nesreća. E, ima stvari što mi gledamo ljudi kao nesreću. Ono što sam vam danas htio pričati, to ću poslije, to je nesreća. Kada čovjek izgubi Boga, to je nesreća. I nećete sraći nevolja, znači neće se doći u moje srce sumnja da me Bog ljubi. To je nesreća i nevolja. I znate koja je najveća nesreća? Ono što je Isus govorio, imate dvojicu, kaže ljudi koji prave kuću. Jedan je pravi na pijesku, drugi na stijeni. Prave, rade, žive, rade sve, sve su napravili kuća gore dokad, dok ne duhnu vjetrovi, oluje, dok se ne sruše na tu kuću. I ona koja je na pijesku pade, i ruševina je bio velika, ali ona koja je uzidana na temeljima stijene ostala i stoji ponosno. Sjećate li se kakva je to usporedba, o čem je tu bila riječ? Tko je onaj mudri i ludi graditelj? Mudri je onaj koji sluša riječ Božju i živi po njoj, a ludi je onaj koji sluša riječ Božju, ali ne živi po ne živi. I zna riječ, i kuću gradi, i sve, ali ne živi po Božjoj riječi. ima ovdje još jedna, ne mora me sad tražiti, jako se dobro sjećam, ovih dana isto pročitano, kad je jedna žena poviknula iz, kaže, mase oko Isusa, o blago, kaže, utrobi koja te nosila i prsima koje si sisao. A što Isus odgovara? Još blaženiji oni koji riječ Božju slušaju i kaže drži je ili je vrši. Još blaženiji onaj koji je vrši. To je ključno. Zato bih ja rekao, na njega se nesreća neće, bit će vjetrova, bit će oluja, znači bit će tistva, ali će izdržat, ali ga neće slomiti, ali neće posustati, neće Bogu leđa okrenuti. To je onaj koji je ustrajen jer anđelima će svojim zapovijeti da te čuvaju na svim putovima tvojim. I kako smo rekli, bit ćemo prijatelji Božji ako budemo ušli u mudrost Božju. A Bog svoje prijatelje ne zaboravlja, ne ostavlja. Budite sigurni. Budite sigurni. Ako dođete toga, budete prijatelji Božji, blago tebi. Blago tebi. Čezni biti Prijatelj Božji. Na rukama ćete nositi da se ne spotakneš o kamen, Znate gdje je ovo još spomenuto? Da li se možete sjetiti gdje je ovo u Evanđelju spomenuto? Ja vam to moram spomenuti. Ako se sjećate kad je Isus bio u pustinji, kušan od neprijatelja, i kad mu je Sotona kaže, Idi gore, stavi se, kaže, odvećite na, na, visinu, na visinu hrama, gore na hram, baci se dole, jer je pisano, kaže Sotona, kaže, jer anđelima ćeš svojim zapovijedati te čuje da svim putojima tvojim. Sotona govori iz psalma što je napisao. Dakle, baci se gore, dole, Bog će te čuvati, jer će svojim anđelima zapovjediti. Dakle, Satona jako dobro zna što gdje piše. Ali zašto je on to sugerirao? Da Isus bude popularan. Gledaj što ja mogu, po pecu se gore na vrh rama, baci se dole i ništa mi biti neće. U, će svi čovječe, to je, gledaj, to je čudo. To je ono što danas Satona nudi. Publicitet, da nam plješću slava ljudska koja dolazi od Satane. To nam ne treba. Ali sjetite se kako je Isus odgovorio. Jer znate što je Isus odgovorio? Koja je prva riječ i druga jedna do druge? Ista onu koju je Satona izgovorio. Pisano je. Ovdje zapisano. Šta je rekao Isus? Ne iskušavaj gospodina Boga svog ne iskušavaju dakle ovo je bilo napad sotone i kako isus pobjeđuje sotonu čak sotona napada pisano je ali isus pobjeđuje pisano je dakle dragi moji ako samo uzmete taj dio gdje je isus bio napastovan kako je pobjedio sotonu samo tako što je citirao riječ božje jer je znao I ako mi danas nemamo riječi Bože u sebi, šta će s nama biti? Kako ćemo odgovoriti? E zato opadamo. Zato smo se izgubili. Zato smo puni problema. Jer ne živimo po riječi Bože. Kaže, izbavit će ga jer me ljubi. Zakrili ga jer poznaje ime moje. Poznaje ime moje zazvat će me, a ja ću ga uslišati i s njime ću biti u nevolji, spasit ću ga i proslaviti. Nasići ću ga danima mnogim pokazat mu spasenje svoje. Zar to ne bi trebala biti naša želja? Zar to ne bi trebalo biti naš put? Ja vam to od srca želim. Budete Boži prijatelji. Da Bog za vas brine, da Bog surađuje s vama i vi s njima ali kroz živu riječ u prvom redu. Da ga upoznamo, da mu priđemo, da ga bliže, da, bliže dođemo, da, mu, da, ga više ljubimo, da ga cijenimo više, da ga poštujemo ljudi. Da nam je stalo kad neko pored nas psuje, pa da ga bar nekako zagrlimo prijatelju, da samo zna šta sebi radiš. Dakle, idemo dalje. Hebrejima 4, 12 i 13 da nađemo i taj dio. To je drugo, drugo čitanje, vrlo kratko. Dakle, Hebrajima 12 i 13. Evo trenutak samo. Ali četiri, četvrto je poglavlje. Neke sam druge stvari ovdje posabirao, pa za to je ostalo na drugo. Imam toliko toga što sam danas našao. 12 i 13. Evo ovako, znači četvrto pogled posljednice Hebrajima. Jer živa je riječ Božja, djelotvorna. Ma samo ovo kad uzmete. Jer živa je riječ Božja. Ma nije ovo ljudi mrtvo slovo na papiru. To je živa riječ Božja. Da li je tako doživljava? Koja donosi život? Ako je živa, onda donosi život život. Ili djelotvorna. Djelotvorna i oštrija od svakog dvosjeklog mača. Što to hoće reći? Oštrija od svakog dvosjeklog mača. Nema tu da će nešto biti neodrezano. Ono što sam ja vidio kada je Pavao govorio, on kada je rekao to je bilo odrezano, to je tako. To je Božje i nema opće sumnje da je to tako. Zato vas pozivam, vjerujte ovoj riječ, Nemojte uopće primisli da li je tako. To je tako. I točka. Ona prodire do rastavljanja duše i duha. Zglobova i moždine. Nema tu možda ovak, možda nak, nego točno razdijeli što je dobro, što nije. Ona sudi i nakane i misli srca nemojte zaboraviti što znači ona sudi i nakane i misli srca znači to je ono što je ostalo u nama što nije ni izašlo ne samo riječi i odluke, nego i nakana, a većina počinje od nakane a i onda još od misli sve će biti suđeno i nakane i misli srca i nema stvora njoj sakrivena nego je sve golo i otkriveno očima Onoga komu moramo dati račun. Moramo dati račun. Jeste li svjesni toga da trebamo dati račun? Koliko računamo s tim? Često puta mi ljudi kažu, pa ja imam dobrih dijela, nisam ja tako loš. Ja nisam ubio, ne znam kako je ubio, ukro i zapalio. To su im govorili prije. I to je to. Međutim, nije to to. Idemo dalje. Znači, iza toga ostalo je još Marko 10.17. Idemo Marka još naći da njega pročitamo. Marko 10. Evo, njega sam našao. To je ono na čem sam mislio više se zadržati, međutim, evo, očito puno toga. Dakle, ovdje je riječ deset poglavlju Marku u Evanđelju od sedamnaest retka do trideset Bogataš. Sjetio se da sam rekao ono bogatstvo. Sad dolazimo što Isus govori. Kako je pričano? Dok je Isus izlazio na put, pritrča neki čovjek, pritrča, dođe do njega trčeći, pade pred njim, na koljena i upita ga. Onako, znaš, kako čovjek izgleda kad je na koljena? Odozdo, učitelju, dobri. Što moram činiti da bi baštinio život vječni? Evo pitanja koji bi mi mogli postaviti. Bože, što bi ja mogao učiniti da, da postignem život vječni? Što Isus odgovara? Zašto me zoveš dobrim? Reče mu Isus. Samo je Jedini Bog dobar. Dakle, meni kad kažu ti si dobar, ma, o, ja se moram na ovo pozvat kako je Isus rekao, samo je Bog dobar. Ja, da me znaju, ko zna šta bi rekao. I šta mu kaže dalje? Znaš li zapovjede? Evo ja bi rekao znaš li, a on kaže znaš zapovjede pretpostavlja da već zna. Šta kaže Isus? Prvo, ne ubij. To je priča za sebe. Drugo, ne učini preljub. Treće, ne ukradi. Četvrto, ne posvjedoči lažno ili ne govori laži. Jel? Peto, ne prevari. I šesto ovdje, poštivaj oca svojega i majku svoju. A on mu odgovori, učitelju, sve sam to držao od svoje mladosti, znači super sam. Na to Isus pogleda u nj, zavoli ga, reknemo znači zavolio ga je bio mu je drag, trudio je se ali samo ti jedno kaže nedostaje samo jedno zamislite Sam koliko nama nedostaje da li nama samo jedno nedostaje ali gledajte to jedno je vrlo vrlo dakle znači samo ti jedno nedostaje Idi, kaže. Idi. Ustani. Prodaj sve što imaš. Podaj siromasima i imat ćeš šta? Šta će imat? Blago na nebu. Ma pa, ljudi moji. Ja se sjećam kad sam jedne, na jednom sprovodu izrekao čovjeku kako sam bio fasciniran kako je Isus došao u štalicu gdje je siromaštvo, nema raskoši, nema ništa. I nas na taj način poziva na siromaštvo i sjećam se dobro odgovora čovjeka onda bi mi sve trebali prodati. Evo ga, upravo to Isus kaže. Upravo to. Na divljenje svih nas. Je li moguće? Jest. Ali kako? Samo ti jedno nedostaje. idi prodaj sve što imaš i šta kaže? Podaj siromasima. Isus nije rekao dođi podaj mojim apostolima. Dođi daj meni pa ću ja dijel drugima. Vidite li vi tu jednu razliku od nekih drugih koji rade? Oni koji rade za novce. Čiji su? Isusovi nisu. Razlikujte samo po ovome čiji su ko. Isus je rekao, besplatno ste dobili, besplatno dajte. Isus kaže ovdje, idi prodaj sve što imaš, ali ne donesi meni, nego podaj onima potrebnima. Njima podijeli, ne meni. Ne onome koji ti navodno donosi neko dobro, bilo kojim načinom. Razlučite to ljudi, svi oni koji idete kod taroti, ne znam ni ja, slušate oni koji su iza pola noći, koji rade svašta i ne znam ni ja što vam sve prodaju. Sjećam se priče koju mi je Bartol pričao da su, kaže, jedni kuću prodali i oni traže da donesu novce njemu. tipu u kojem su vjerovali. Muš misli. A Isus kaže, podaj siromasima i onda ćeš imati blago na nebu koje neće biti uništeno. Tu možemo kuću i uništiti svašta šta bi poplava odnese, ali tamo ostaje. Onda kaže dođi i slijedi me. Evo vam puta. Onda dođi i slijedi me. I sad kad bi se postalo pitanje, kad mi svi prodali, <laughs> kako bi živjeli, jel? Možemo brdo pitanja postavljati šta ovo, šta ono, kako, nama to nedostaje ali to je jedan put ja bih rekao na jedan drugi način koji možemo živjeti i ovdje umrijeti sebi i svojoj volji to je sad jedna duga tema ne, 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 ne stignemo sigurno danas o njoj pričati o kojoj, na koju nas bog poziva ali ovdje idemo dalje na tu izjavu čovjek se smrknu a došao je pun ja sam ono pa ću ja do pohvalu od gospodina i Bog ga zavolio, Isus ga zavolio. Ali kad mu je rekao jedno koje mu nedostaje, ode smrknut, te se udalje i žalostan. Zašto? Jer je imao velik imetak. Velik imetak. I šta je posljedica tog velikog imetka? On je od Isusa koji ga je zavolio, otišao žalostan. Žalostan je otišao. Nadao se da će ga Isus pohvaliti, da će biti rado u njegovom društvu, ali ovdje je ovaj razočaran. Zašto? Jer je imao velik imetak kojega se nije mogao odreći. Zato će i njemu upravo biti, kao što je u ovoj knjizišta imao pisano, jako dobro givit koji neće moć povući u raj kad bude pošao neće moći. što isus dalje kaže u ovome doslovce u ovome priče on je pitao sebe isto točno ovaj jedan primjer, gdje je isto točno ovo pitao sebe čovjek je li isus ovo mislio doslovno ja vjerujem da jest isus je bio ozbiljan i govorio doslovno nema premisli. Dakle, nastavak ide, drugi dio kaže, opasnost od bogatstva. Tko od nas razmišlja da bogatstvo može biti opasnost? Da nam može biti opasnost. Ja vjerujem da tak je tako jako malo. Da mi opasnost može biti upravo bogatstvo za kojim trčim, koje me veže, koji će biti na kraju ona vaga koja će prevagnuti da ja propadnem gdje ne treba. To su velike stvari. Tada Isus pogleda naokolo te rekne svojim učenicima kako će mučno ući bogataši u kraljevstvo Božje. Mučno, teško ili nikako. A zašto? Evo vidimo ovdje zašto. On je otišao od Isusa. Kako je Isus rekao? Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Ne možete. Isus je zahtjevan u svojim putevima. Ljudi jako puno. Ali ljudski gledano trebamo se odreći onoga što nas sputava ljudi. Nije problem imati, ali problem je koliko smo uz svezani koliko nam to ne daje vremena da mi budemo sa svojim Bogom, koliko smo zauzeti obavezama služenju toga što imamo. Imamo auto, moramo ga oprat, očistiti, moramo na servis, moramo svašta. Imaš kuću, moraš očistiti, oprat, ne znam, ja, moraš svašta učiniti. Imaš firmu, moraš u nju, ostalo još, ostalo još, ostalo još, stalno. Kad ćeš Bogu doći? Ne znam, Bože, nemam kad. A dani idu. I godine idu. I jednog dana, hap, i onda, evo nas pred licem Božijim, s čime? Pa znaš, ima obiteljima? Nema. Evo riječi. Po ovome ću biti suđeni. Kako je ovdje Isus spominjao? naš zapovjedi, ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne posvjedoči lažno, ne prevari, je poštivaj oca i majku. Bog od nas straži neke stvari. Ako ne budemo išli tim putem, neće biti dobro. I gledajte što učenici kažu. Učenici bijahu začuđeni zbog tih njegovih riječi. Ali im Isus opet odvrati. Djeco, kako je mučno ući u kraljevstvo Božje. Jeste li se kad zapitali na ovom rečenicu? Isus ozbiljan govori, djeco, čujte kako je mučno ući u kraljevstvo Božje. Ili na nekom drugom mjestu kažu gdje samo silnici osvajaju kraljevstvo Božje. Oni koji to hoće, oni koji se bore i rukama i nogama, onim kojima da kada toga stalo, za koji, koji za tim čeznu, koji je bitno, Doći u kraljevstvo Božje. I zbog toga će žrtvovati puno toga. Sve ako treba. Da bi tamo došli. Jer tamo je život. Tamo smo pozvani i kako Antea reče, mi tamo pripadamo. Naša svrha postoje da tamo dođemo. Mi smo zato stvoreni da dođemo i budemo s Bogom. I sve ono što to bude nosilo, Makar i ja isto ne bih znao šta ću tamo raditi i kako, ali vjerujem da ću uživati u ljepoti koja je Bog. U silini njegove mudrosti, znanja i njegove pojave. I kako kao, o, kad ugledaju Bože kako si velik. To će uvijek biti jedno divljenje veličini Boga našega. Ja sam u to uvjeren. I vjerujem da mi tamo neće biti dosadno i jedva čekam da tamo dođem da mi bog se smiluje da ne zalutam samo da nam pokaže sve naše givite koje se trebamo riješiti da ih se riješim sad odmah da ne čekam da mi ne budu giviti koji će me zavezati i ostaviti mimo svega toga a mimo svega toga je jad bijeda pakao ljudi to znamo već i šta Isus kaže dalje? Lakše je devi proći kroz iglene ušice nego bogatašu ući u kraljevstvo Božje. E sad tu ima jedna polemika šta su iglene ušice. Ušice iglene. To su vam jedna vrata koja su bila na onom zidinama okolo Jeruzalema, u stvari okolo hrama, je Jeruzalema u stvari, kad se ulazilo u grad, to su bila jedna mala vrata kroz koja deva da bi prošla, sve s nje mora biti skinuto i ona mora puzeći proći. To su bila jako mala vrata, znači nisu to doslovce iglene ušice, ušice one na igli, nego je to su bila vrata kroz koje su morale deve proći samo bez ičega i to se i one morale sa geda bi mogli proći kroz ta vrata. Što to znači? Upravo na taj način da bi došli Bogu moramo biti slobodni od svih tereta. Jer se i sa te deve mora skinuti upravo sve ono što je na njoj. Jer ne može proći ako ne skine. I to Isus uzima, kaže. Upravo tako jedino možemo. Znači, ako se riješimo tih bogatstava, da nam ne budu na našim leđima, ako sutra i ostanemo bez toga, ostanemo. To ja moram prvi naučiti, ja to priznam vama. Jer ja, ja sad je ove stvari, čovjek mi kaže kako sam ja u to. Ma ja, dragi moji, tek ulazim u ovo. Tek u ovo počinjem vidjeti, ja otvaram. Ja sam to pročitao dva, tri put, možda više u životu, ali nikad nisam ovako doživljavao. Da to ima dubinu, da to ima, to, ima težinu ljudi. To nije nešto onako uz put. To su životne stvari, ključne stvari. Ako, pre, ako preko toga tako olako pređemo, a kako će nam biti žao jedno? Kako će nam biti žao? Evo, ja ponovno kažem, preporučavam od srca, uzmite ovu knjigu. Možete je nabaviti u verbumu. Naručite, postaće ljudi internetom, platite, ima načina. Uložite u nešto. Pa vidite šta nam se priprema gdje je žena pokupila svata proroštva koja nas čekaju o prosvjetljenju koje će se dogoditi i pričama ljudi koji su doživjeli iskustvo blizine Božije. I kako im je mnogima bilo mučno gledati sebe i svoje grijehe. Svoje propuste, mane i olako svaćanje toliko toga. I onda su molili Isuse, oprosti mi, nisam znao, nisam znao nisam znao. E da ne bi došli do toga da nismo znali, poučimo se ljudi, potrudimo se da znamo, prihvatimo riječ Božiju i živimo po njoj. Nije lagano, ali može se. Može se dok ste živi još. Otišlo mi je nešto, nažalost, drugo što sam mislio, ne stiglo ih to ispričati. A oni su još više se snebivali govoreći jedan drugome, a tko može onda biti spašen? Isus pogleda u njih i reče, ljudima je nemoguće, ali nije Bogu. Ta Bogu je sve moguće. Što je ovo znači? Bogu je sve moguće. Može Bog ako budemo došli Njemu pomoći nam da se riješimo toga? Bog će nam pomoći ako budemo slijedili mudrost Božju, naputke božje Bog će nam To je zato, kaže, Bog je sve moguć ako se okrenemo njemu. Ali ako ja neću od nj s njime surađivati, ja imam slobodu okrenuti Bogu leđa. Slobodu izabrati grih. I sad ću vam malo ispričati to, moram i ovo spomenuti. Ne mogu bez toga proći. Ono što sam možda više htio posvetiti, u tome vremenu razgovoru s jednom osobom koja mi je došla, isto tako kaže, gleda emisiju i kako je rekla svaka čast. Ja mislim da je tako Ja sam opet rekao čast Bogu, ne meni. Ima jedno pitanje za mene čovjek kaže. Da li je veći grijeh smrtni ili grijeh bludnosti? Ja vam jednostavno gledam. Jedan i drugi su smrtni grijeh. Mada pa ne znam šta je sad smrtni grijeh, ali ta je smrtni, a ovo je drugi je bludnosti. I sad on pita, je li veći grijeh kad čovjek ubije čovjeka ili kad čovjek bludnost sagriješi? Pa upravo jedno i drugo je ustvari smrtni grijeh e ali problem taj koji je ubio čovjeka može se ispovijedati ali čovjek koji je ili žena koja je napustila muž ili čovjek koji je napustio ženu pa se oženio drugom ili uzeo drugu ili uzela drugoga oni se ne mogu ispovijedati da tako je riječ božja rečena ne mogu ali kako se onaj koji je ubio nekoga, znate ja sam možda sam liješio bludno, ali on, on je ubio čovjek. Ali ako je se pokajao Bog će i to oprostiti. Ali ne čini više. Onaj koji je u bludnosti, koji živi u braku iz kojeg je izašao i drugi je osnovao, živi non-stop, ponavlja taj grijeh, živi u grijehu i što on mene pita u stvari? Žao mi je, on traži opravdanje za svoj postupak. Ono što danas mnogi kod nas olako svačaju. Ušao je, možda imao sa drugom ženom, možda ima i djece. Ja ne znam, nisam išao ispitivati. Ima mnogi koji imaju. Prije sam razgovarao s još jednom u obitelji tako. Što se tu dogodilo? Davno prije zaboravili su. Isto tako u mudrosti je rečeno, evo ja sam ovo danas podvukao Znam koliko vidite u mudrosti, u mudrim izrekama drugo poglavlje, gdje posebno kaže sjetite se svi drugi koji svi smo mi koji smo u braku, kad smo u brak stupali, izgovarali riječi neke. Svećenik je pitao jeste li ovamo došli slobodno i bez prisile da sklopite brak s tom i tom osobom? Jesmo? Obećavate li ljubav i vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i u bolesni i svemu ostalome svome bračnom drugu? Obećavamo. Tako nam Bog pomogao završava. Kad je sve završilo, potpisali smo se u, u knjigu. Svjedoci koji su bili kumovi su se isto potpisali. Svećeni koji je obavio je isto potpisao. Dakle, Čovjek koji je to odbacio, nije vidio da je to odbacio. Ne sjeća se da je obećao nešto, koliko god bilo teško. Mi smo slobodno izabrali i tad smo se svezali jedno tijelo. Izaći iz toga je već bio problem i grijeh. Trebalo je doći Bogu i tražiti Božju milost jer Bogu je sve moguće da taj brak ozdravi. Da taj brak zaživi ponovno milošću Božju. Tad je bio već problem kad smo počeli razmišljati meni je teško, meni je teško, ja ne mogu izrati i na drugoj strani se nudi neka druga bolja osoba. I druga osoba u stvari šta je učinila druga osoba najčešći? Šta kaže ja sad ne znam povijed, je deveta ili osma Božja zapovijed. Ne poželi tuđeg ženitbenog druga. Ne poželi, a ne da živiš. Nemoj ni poželjeti nekoga koji je bio ili je udan ili je oženjen. Ne poželi, a mi poželi. Dakle, već tu na početku počinjemo ulaziti u grijeh. I kad se to dvoje preskoči, priđe, zaboravi i onda uđemo u život i sad bi se vratili, trebali nazad. Što sam vam rekao na početku, uđemo u slijepu ulicu i kad shvatimo da je u slijepu ulici, da ne možeš se ispovijedati, a život ide i treba umrijeti kako? Dragi moji, samo vratiti se nazad. Crkva kaže, ako ste se već razišli i ne ide, ako ste ostali sami možete se ispovijedati koliko mi je rečeno nemojte mene držati raspitaćete ćete se ali ja sam tako čuo ako ste ostali sami da niste s nekim drugim u životu da imate mogućnost doći ispovijedati se ali ako živite s nekim vanbračno crkvenoga braka vi ste u grijehu koji vodi u pakao ja vam to moram reći i sjećam se jedne osobe koja mi isto tako pitala, koja je bila iz sličnoj situaciji, ali je bila toliko propala da jednostavno, ne znam kako bi rekao, nikud nije htjela izlaziti. bila se sakrala što kao u čošak. Ni do čega je više nije stalo. Jer je neprijatelj toliko šutao. I joj sam upravo to rekao. Želiš li izaći na slobodu, ti moraš izaći s te veze. Dokle god to ne učinite, nećete doći u slobodu. Vi ste zarobljeni grijehom, bludnosti ili, kako kaže Isus, preljubom. Šta kaže ovdje? Ja vas pozivam da pročitate mudre izreke, da vidite o čemu se riječ, goždja priča. Znači, to nije nešto što sam ja izmislio, niti, niti ja želim nekoga osuđivati. Ja vam samo želim pomoći, ljudi, spasite se. Ako ste u tim problema, shvatite ozbiljnost situacije. Ako se ne možete ispovedati, idite, nađite rješenje da se ispovedate, učinite šta god treba. Ne poput ovoga otići od Isusa tužni i žalosni. Jedno ti treba, učini to jedno. Učini, tad ćeš doći u milinu Božju. Bez toga nećete, otićete i tužni i žalosni i takvi ostati. Dakle, u mudrim izrekama pod drugom poglavlju, evo 16. reda gdje on govori zaštita od lošega društva je cijelo poglavlje, evo ja sam ga, moram vam pokazati, gledajte kako sam ga išarao. Sve je bitno, svaka ova riječ ima svoju dubinu, svoju veličinu. Uzmite i pročitajte, evo nemamo vremena da vam to sad čitam, ali moram pročitati to što sam baš crvenim podvukao Kaže, sine moj, ako primiš moje riječi i pohraniš u sebi moje zapovjedi i svojih osluhneš mudrost i obratiš svoje srce razboru, to je poziv. To je u početku znači. I onda 16. redak. Da te ta mudrost izbavi od preljubnice, od tuđinke koja laska riječima koja ostavlja prijatelja svoje mladosti, znači onog za kog se udala, i zaboravlja zavjet Boga svoga. Zaboravlja obećanje koje smo dali Bogu. Slobodno. Jer joj kuća tone u smrt, nemojte ovo olako shvatiti, i u njezini putovi vode mrtvima. Mrtvima. Kogod god zalazi k njoj, ne vraća se nikad i ne nalazi više putove života. Nek nam se Bog smiluje. Nek nam Bog dotakne srce. Nek nam Bog zapali čežnju za njim. Da izađemo iz tih tunela koji smo ušli. O Bože, kako smo slijepi. O Bože, smiluj nas. Evo ja bih na kraju s ovim završio. Molitvu bi dao Bogu zahvalu. Puna srca bi mu zahvalio. Za njegovu ljubav za nas. Za mene, za tebe. Nemoj ovu riječ doživjeti kao osudu nego kao milost. Bog ti pruža ruku. Bog je sve moguć, samo ako ćeš mu prići. Nemoj otići od svog Isusa, od svog Boga koji ti ruku pružio danas u svojoj ljubavi. Ovo što si danas čuo, ako si u problemu, to znači da te Bog ljubi, da mu je stalo do tebe, da te želiš čupati iz tog problema u kom živiš. Dođi, uputi se na put prema Isusu. Ustani, učini nešto u svom životu za sebe. Izađi iz tog blata koje ti se nakupilo oko nogu, glave, ruku, svega. Neka Bog svojom ljubavlju očisti to blato s tvog srca, s tvog uma. Neka ti donese razbor i mudrost u izobilju da upoznaš koje je li miline u pozivu Boži. Koje je li ljubavi koju Bog ima za tebe. Nemoj to pregaziti. Nemoj popljuvati. Nemoj to malo važiti. To je nešto najvrijednije što možeš imati. Bog te na to poziva. Stalo mu je do tebe jako. Isus je krvario zbog tebe zbog mene, zbog nas. Mogu isto svoje ime reći. Bože, daj nam milost da cijenimo tvoju ljubav koju imaš za nas. Daj da nam stane da je tražimo, da je nađemo, da u njoj živimo. Da se obogatimo tvojom riječju, tvojom mudrošću, gospodine. Pouči nas, Bože, milostivna nam budi. Milosti budi. Ne znamo, ne vidimo, ne čujemo. Prevario nas Sotona toliko puta. Moramo priznati da nas je prevario. Oprosti mi, Isus se prevario. Ja sam prevaren. Ali mi pomozi da izađem iz toga. Budi moja utvrda, budi moj zaklon, gospodine pod svoja me krila stavi, gospodine. Ne daj me više plijen da budem neprete se nadamnom dušmani vesela, se se sotona smije nadamnom. Ne daj, gospodine. Ja želim biti tvoj potpuno. Želim živjeti tebi na slavu. Želim ti u istinu biti drag, gospodin. Želim doći biti prijatelj tvoj oče. Tvoj sin u potpunosti, tvoja kći. Daj mi tu milost da to bude. Pomozi mi Isuse, kako sam znao reći, kao što si Petru pružio ruku dok je tonuo po onim valovima kod je hodao i posumnjao i počeo padati. Pruži mi ruku Isuse. Izvuci me iz moje nevjere, iz moje grešnosti, iz svake moje slabosti. Izvuci i pokaži koliko me ljubiš i o tebi ću pjevati, o tebi ću govoriti, o tebi ću svjedočiti koliko su tvoja dijela silna. O Bože silni i vječni sveti. Želim ti, gospodine, zahvaliti za svakog brata i sestru koju su mi dao. Ja te molim, oče, u ime Isusa Krista, da slomiš svu vlast zloga nad svakime od njih. Neka krv Hristova opere svaki njihov grijeh neka ih dovede pred prijestolje milosti da prime mudrost Tvoju, Gospodin. Da zažive novim duhom, Gospodin. Novo srce da im daruješ, da im srca budu ozdravljena i cijeljena ljubavlju Tvojom. Dotakni njihove obitelji, njihove domove, sve ono što treba biti dotaknuto i obnovljeno, Isus se obnovi duhom svojim svijetom duše sveti, učini nas sve vječnim darom za nebo, za kraljevstvo Povedi nas, zapali nas, ispuni nas duše sveti, da kličemo, da slavimo, jer naš Bog je silan Bog. Neka vas sve blagoslovi, dobri Bog, nek vas čuva, nek vas licem svojim obasja, milostiv nek vam bude, mir svoj donese, i blagoslov Boga Oca i Sina i Duha Svetoga sišao na svakoga od vas i je ostao sa svima vazda do sljedećeg susreta s Bogom pošli u miru ostali amen aleluja